I pozdrav ljudi, evo me ponovo u novoj epizodi gdje ću da pokažem za one koji ne znaju kako da uđu u Minecraft server. Sada, znači onako, evo, počnemo odmah. Ne idete više u single player, nego uđete u multiplayer. Kada ste ušli u multiplayer, normalno ćete, nećete imati nijedan server. Sad kako da dodate jedan server, znači prvo trebate imati IP od servera, znači uzmete neki IP da vam drug, na primjer, od servera, IP onda samo uzmete, kliknete u add server ili dole server, ovdje server adres, ukucate tu IP adresu, Minecraft name ne morate da dirate i onda bi to bilo to za kako uzeti IP i onda kad ste na primjer dobili ovaj server, uđete u njega, površenik, na primjer uđete u ovaj Sky Army i sad kako se ulogovati, pa znate šta, ako ste novi onda kucate register i vaš, na primjer, ime ili vašu šifru, na primjer, neku šifru, ali morate isto tu ponoviti šifru. I onda, ako sad izađete iz Minecrafta i hoćete ući ponovo u Minecraft, i hoćete ponovo ući u Minecraft server, morate kucati ovako login i vašu tu šifru. U mom slučaju šifra neću da otkrijem, ali u slučaju da se desi da vi zakasnite i ne ukucate šifru, desit će se ovo. Ok, znači kad se desilo ovo, piše tu login timeout, znači niste se stigli ulogovati na server, što znači da morate ponovo. Znači ponovo onda kucate ovako login, onda kucati ponovo login, evo ja ću stopirati video. What the fuck is that mean? Ok, nešto se... Ok, znači kada ste se ulogovali, samo što vidim, tako, izvijem što mi mala slikica, ok, nešto se tačno. Ok, znači, došli na server, normalno hoćete prvo da dođete do njega. Sada, kako doći do njega, what the fuck, kako doći do njega, kako ja sad trebam putovati 1000 godina do njega, jesi ti normalno, znaš. Ali za one koji ne znaju, slobodno, znači morate ukucati tačno ime. Znači skoro svaka komanda sami sa kosnom crtom, znači TPA i na primjer planet, ne, na primjer ovaj igrač, ako se igrač tako zove, tako je za TPA, kad hoćete do nekoga da dođete, a za one koji hoće da prime taj TPA, da oni dođu do njega, on kuca TPA, ajde bre, sve pravo neka struktura, ajde, znači tako treba kucati, samo što se idem, tu kada neko pošalje, onda drugo što trebate raditi, to je, na primjer, ako hoćete doći kući, sada ćete normalno kako mogu dođu kući kad sam se negdje gubio i to. Prvo, ako ste u nečijem F-u, što pokažem, ako ste u nečijem F-u, vi ćete kucati na nešto drugo, a na primjer hoćete da se ovdje vratite kada ukucate komandu home, kucate kosa crta set home i pišete enter, izaći vam dole home set. Dobro, onda kad ste to uradili, sad ću pojesti jedan stick, pada, i ovako, kada ste to uradili, vi automatski, na primjer, ako odete negdje tamo, onda sljedeći put uzmete koja se seta home,
skratite priču, znači sačekate na normalno 3 sekunde, možda više neke 5, 10 i evo vas na starom mjestu. Onda, kako ući u nečiji F? Sad, kako ući u nečiji F? Lepo. Ako hoćete prvo vi napraviti F, morate kucati ovako. F. Create. Pogrešno slovo. F. Create i ovdje vam je vaše ime. Onda, kad ste to uradili, ne morate ništa da radite, to više ništa ne bitno. Ok, sad kako da vaš igrač ili vaš drug uđe u vaš F, kucate F invite i njegovo ime, to jest igrača. Ok, kad ste to uradili, on će dobiti poruku da vas je on invajtovao. Sad, kad vi dobijete, na primjer, ako vaš drug napravi F, ako vi hoćete ući u njegov F, onda morate kucati isto, on će kucati F invite i vi ćete kucati F join i njegov F kako se zove ili njegovo ime kako se zove. Na primjer, ja se zovem Kvajo i sada hoću ući u njegov F, ako ja hoću ući u njegov F, samo kucam F join njegovo ime, na primjer. Naravno. Onda, da vidim što još je onako važno. Da, ako ste na serveru, hoćete ići na spawn, a ako ne za spawn, to vam je početna kad dođete na server, znači to idete spawn. Idete spawn, i on će vas prebaciti. Sada dobijete home, dođete na isto mjesto. Onda ako hoćete, idete u shop, da kupujete stvari, prvo morate vidjeti koliko imate para. Koliko imate para, kucate money. I onda money, izaći će vam koliko imate balans para, imate 1915. Ok, ako hoćete warp, ako hoćete da kupujete, onda idete u warp shop, imat ćete na plakatima bla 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 i vi samo stisnete taj sign i onda ćete dobiti tu taj item koliko bude i koliko košta. Ok, kad ste to uradili, na primjer, i sada hoćete uzeti stvari. I sad kako uzeti stvari? Pa lepo, uđite samo prvo kucate kit, da vidite ako imate kitove na raspolaganju. Vi ćete imati na primjer kit member i kit res. Sad hoćete kupiti, hoćete uzeti kit member, hoću uzeti kit member, ok? Kit member, stisnite kit member i dobijete iteme, ove stvari koje smo učestvovali, nije baš sve, ali polovina od toga. Onda, ako hoćete se boriti, na primjer, upucate warp. Sad ovdje imate sve warpove. I tu kada uđete, vidite, tu imate, na primjer, da bežite, da vidite imate spaven i to. Kada uđete warp, vidite svaki warp. Vi, na primjer, uđete warp, pa imamo fly PvP. Hoću fly PvP. I evo, lepo, on će vas sad prebaciti u fly PvP i sad, na primjer, kako izaći. Ili ćete imati, kao i ovdje na ovim plakatima warp spawn, ili ćete jednostavno ukucati, slediti to, warp spawn, ali ja ću jednostavno samo kliknuti na ovo. Kliknuo sam, a ne sam se pomerati, ja sam se pomerao, pa neće utjecati, nema veze. I evo zone preko vidjeti spawn, ne znam, tako to početno, bežite ovamo. Tu možete enchantati sve, tu možete kupiti, tu možete nešto raditi. Sada, kako se vratiti kući, znači naučili smo ti da se home. Lepo home. I pa to je bilo nešto najosnovnije. I da, zaboravio sam da vam kažem što je najosnovnije. Sada, kako vi da pričate, kako vi da pišete, znači stisnete lepo T, slovo T stisnete i lepo pišete tu ukucite i ovako, on će izaći dole, evo ga, izašlo mi je dole i to je to, ono što se tiče ovog servera. I kako ući na server, hvala što ste gledali i ovu epizodu, subscribeujte, lajkujte, šerujte i vidimo se u sljedećoj epizodi.